Svi smo čuli za aferu Zambija i Kongo. Nezavisni komentatori imaju svoje stavove, a ovi koji su povezani privatno i poslovno sa ovima što su išli u Kongo, oni ih naravno brane i opravdavaju. U cijeloj aferi pripreme odlaska u Afriku sudjelovalo je 4 ili 5 državnih ministarstava. I naravno da je tu bio uključen velik broj radnika tih ministarstava. Raspravlja se o raznim temama, o sudu u Zlataru, tako da se i grad Zlatar proslavlja svojim imenom i djelom. A vjerojatno da najmanje 60% građana Hrvatske nikad nije čulo za grad Zlatar. Ali nisam još čuo da se postavilo možda i osnovno pitanje. Otkud dokumenti? Spominju se osobne iskaznice, a bit će se onda napravljene i putovnice. Otkud dokumenti za djecu u Africi? Evo i meni ističe osobna za koji mjesec i vidjet ću baš koja je procedura. Znam da trebaju nove slike, a ovo ostalo nadam se da je povezano sa odjelom državnim gdje se rade osobne iskaznice, pa da neću morati kao nekada voditi izvod iz matične knjige rođenih ne stariji od 6 mjeseci i slične birokratske zavrzlame. Ali nitko ne postavlja pitanje kako jedan građanin Hrvatski dobije osobnu iskaznicu za neko dijete iz Konga koje ta osoba još nije ni vidjela, ni ne zna kako se dijete zove, ni kako izgleda. Kako je uopće upisano ime i prezime na tu osobnu iskaznicu? Koja je slika stavljena? Kako može netko dobiti hrvatske dokumente, a da nije još ni boravio u Hrvatskoj? A na primjer, Hrvati iz dijaspore moraju proći složenu proceduru da bi dobili hrvatske dokumente. I nitko od političkih aktera i kompletne javnosti ne postavlja osnovno pitanje, da se vidi tko je i gdje napravio osobne dokumente za nepoznatu djecu iz Afrike. Da se vidi je li tu bilo grešaka u državnom aparatu, odnosno je li državni aparat falsificirao te dokumente. Kao što se nikad nije postavljalo pitanje otkud hrvatski dokumenti raznim bjelosvjetskim kriminalcima iz Srbije i Crne Gore, a javnost je često informirana kad se netko negdje uhvati da ima hrvatski pasoš i ličnu kartu.